Danas smo praktički na početku rujna. Ovo o čemu govorimo je povećanje cijena struje za 6% tek za račune za studeni negdje u prosincu. Prema tome, to je minimalno povećanje, nema nikakvog vala, nema nikakvog izgovora, nema nikakve panike, nema nikakve drame i tu se svi moraju ponašati odgovor. To morate pitati upravo, pa nisam ja tu da govorim isto upravo. Nema nikakve informacije? Pa imam da su očito oni donijeli su. Kako se ne oglašava? Tražite ga opet. Očito su procijenili da je to odluka koju trebaju donijeti, to nema nikakve veze sa onim što će istraga o razlozima nesreće na trajektu Lastovo na kraju pokazati. Svaki dan pitati još 500.000 puta, od moje procjene od prvog dana kad sam shvatio što se dogodilo, neće se ništa promijeniti. Zašto za ovakvu stvar ne, ako je on prvi čovjek tvrtke koja očigledno ima problem u održavanju, čak i danas ministar Butković rekao da očigledno postoji negdje problem u održavanju, s obzirom da se situacija dogodila i par tjedana nakon tragedije, jeste padaju rampe, dakle negdje postoji problem, ako imamo predsjednika uprave, ne voli on bar neku odgovornost? Da, ali ima odgovornost da u okviru... Ne znam, ja te ljude ne poznam koji su na nižim razinama, to je stvar upravljanja i kontrole. Upravljanja gospodina Sokola? Upravljanja svih na svim razinama. Da ste vi na njegovom mjestu, pojma ne biste imali što se zbiva na bilo kojem trajektu, a tih trajekata koji dnevno isplovljavaju u Hrvatskoj, sve skupa imaju 600 isplovljavanja i uplovljavanja u danu. Prema tome, to je nemoguće, mislim da razumijem vaš politički interes javnosti, ali tu se ništa neće promijeniti. Politički interes cijele opozicije, pa nije hajku digao neko koji je iz HDZ-a. Jel možete onda odgovoriti predsjedniku koji tvrdi da ga politički štitite i da ste prijatelji? Kome da odgovorim? I gospodin Softa, kome da odgovorim? Predsjednik Milanović. On je nebitan, dakle, on vam je tu spomenuo tu temu 2-3 tjedna nakon toga kad se u javnosti shvatilo i saznalo da čovjek rastrošno, bahato, nemoralno koristi resurse Hrvatske vojske da bi letao po hrvatskim otocima ili drugim destinacijama potpuno bespotrebno. Dakle, puno bi bilo bolje usmjeriti oštricu javnosti i medija, uključujući i vaša dva medija, na to, a ne na ovo. Ovdje će istraga pokazati zašto je bila nezrećna. A kamoli da se stvara okvir što i on radi, eventualne nesigurnosti plovidbe Jadrolinije. Dakle, to može samo raditi neko ko jako loše hoće Hrvatsku.